Dobro jutro, prijatelj. Historija iz Betlehema je neiscrpna tema. U njoj je sakrivena dubina bogatstva i mudrosti i znanja Božijeg. Rimljanima 11.33. Mi se divimo žrtvi Isije, kojom je zamijenio nebeske dvorove jaslama i pratnju melijeka koji su ga obožavali sa životinjama u staji. Njegova prisutnost kori ljudsku gordost i samoljublje. Ovo je ipak bio samo početak njegovog neusporedivog poniženja. Za Isu, koji je bio bezgrešan, bilo bi gotovo beskrajno poniženje da je uzeo ljudsku prirodu, čak i onda kada je Adem u svojoj nevinosti prebivao u Edenu. Međutim, Isa ili Isus je prihvatio ljudsku prirodu kada je ljudski rod već 4000 godina bio oslabljen grijehom. Kao i svako Adamovo dijete, i on je primio na sebe rezultate djelovanja velikog zakona nasljeđa. Kako su ovi rezultati, bilo je pokazano u historiji njegovih zemaljskih predaka. On je došao s takvim nasljeđem da dijeli naše tuge i iskušenja i da nam pruži primjer bezgrešnog života. On je u svakom periodu svog života bio bezgrešan. Govorit će ljudima još u kolijevci i kao odrastao čovjek i bit će od najboljih ljudi. Alu Imran 46. To su poslanici što smo uzdigli jedne iznad drugih. Neki su govorili s Bogom, a nekima je položaj uzdignut. I mi smo dali Isau, sinu Marijeminu, jasne dokaze i učvrstili smo ga sa Ruhul Kudusom, duhom čistim. El-Bekara 253. Iblis je mrzio onoga koji se zavjetovao da će iskupiti grešni ljudski rod. Ipak, Allah Dželešanhu je dopustio Isi da kao bespomoćno dijete dođe na svijet koji je Iblis proglasio svojim posjedom. Dozvolio je Isi da upozna životne opasnosti svojstvene svakoj ljudskoj duši, da vodi borbu koju mora voditi svako ljudsko dijete, izloženo opasnosti neuspjeha i vječnog gubitka. Allah je dozvolio da Isus, prođe taj put i da nam pokaže na koji način naša životna staza i staza naše djece može biti sigurna. Srce svakog zemaljskog roditelja nježno voli svako svoje dijete. On promatra lice svog djeteta i drhti na pomisao o životnoj opasnosti koja može da ga zadesi ako nije pod zaštitom Allaha. On čezne da zaštiti svako dijete od iblisa, džina i sila tame. Da ga sačuva od iskušenja i sukoba koji mu mogu uništiti život. On ga može sačuvati jedino ako sluša Allahove upute i prati primjer njegovih poslanika. Mesih Isa jedini od poslanika i jedini od ljudi, začet je silom Božijom, a ne silom čovjekova. Adamu nije sličan jer se Adam nije ni rodio, ni začeo, već je stvoren.